Dobrodošli u Pozitivno. Uvijek mi je žao čuti kada netko odlazi iz Hrvatske, no ima i suprotnih primjera, ako to mogu tako reći. Kolegica Maja Zrnić otkriće nam još jedan most između Australije i Hrvatske, i to na primjeru otoka Hvara. Iz daleke Australije u malo selo Dol na otoku Hvaru doselili su Tony Hall i Janet Rab. First visited Dalmatia maybe 4 years ago, and then I came back to Britain for my mother's funeral, and it was delayed by a week. So my partner and I, we had a week to spare. So we thought, why not go to Dalmatia? And so we came to Dol, and we found a little house, and then we came back after COVID. And here we are. This has been my first Northern Hemisphere winter, and despite being very cold, I've thoroughly enjoyed the quiet, and it's been wonderful to have most villages to ourselves to explore without any other tourists. As me personally, I was totally gobsmacked by the rocks. I do have a rather mad passion for rocks, so they come in many forms here, those that have been built and those that just exist. So for me it was just an amazing thing to stand on the side of the road and see all these grids that had been made by man, you know, in order to grow lavender and rosemary and olives. I thought that was just a major feat of engineering. Hvarske vrtove često krasi grmolika biljka četkovac ili bottle brush, porijeklom iz Australije. It was interesting for us to see how popular the Australian bottle brush has become on Hvar. That's for sale in the nurseries, we noticed, amongst other things. Australian native animals and our plants are so unique. We're so very different to the rest of the world. And I think the Australians generally embrace that, and they generally do care about where they're living. Because we're such a vast country, we do have vast areas of land that are untouched and pretty much unspoiled. Kao menadžer prirodnih resursa, gospodin Hall savjetuje poljoprivrednike koji se bave organskom proizvodnjom hrane. So there's a lot of interest with regards to sustainable agriculture. So once again, it's another rediscovery of old skills as we move into the future. So yeah, it's rediscovering the past to be able to move on. Seems to be the general trend around the world. So, you know, and I think more people are aware of this than ever before. We want clean food. We want to know where our food has come from. And on an island like Hvar, as we can see, this island could quite easily become self-sufficient, I believe. Local community is very very friendly, actually. Yes, I think we both felt that we actually came home here, which is a very strange thing to say considering we've never lived here. But we did feel very welcome, and I think there is a great sense of community here. Yes. Čini se da Hvar i Australija imaju puno toga zajedničkog. Stoga i ne čudi što su naši Australci za svoj dom izabrali Dol na Hvaru. Jeste li ikada pokušali tražiti inspiraciju u drveću? Ja nisam, ali nakon ovog priloga hoću. A više zna naš Martin Lukavečki. Šuma ponašešnjeva glavna je pozornica naše priče. Većina posjetitelja ovdje rado fotografira panoramu, razigran biljni i životinski svijet ili pak magični proljetni ugođaj. Zaljubljenik u prirodne ljepote, Franjo Lukač, u čarobnoj šumi primjećuje detalje. U deblima drveća, granja, balvana pronalazi ono što drugi ne vide. Prije 10 godina počeo ih je bilježiti fotografskim aparatom. I onda se te 2011. dogodilo to, rekao da možda popunim ono što sam propustio. Da sad s fotićem nadoknadim. U prirodi uvijek ima nedorečenosti, da uvijek ima nešto novog što se može otkriti. Ništa nije dorečeno do kraja. Mora biti digitalni biti fotić i onda kad se ja posnimim, onda to pustim da odreži i onda se ja smirim i onda kad je mir, sam u tišini, idem gledat detalje.
Još je u osnovnoj školi učiteljica prepoznala njegovu nadarenost za slikanje. Financijske prilike onemogućili su mu školovanje na likovnoj akademiji, no u zrelim godinama počeo otkrivati mitove utkane u kore drveća. Njegove fotografije otkrivaju, ili bolje rečeno skrivaju, sitne detalje u kojem pozorni promatrač može otkriti tajnu. Voli izabrati najbolje detalje, kasnije ih malo uređuje, samih printa i onda ih prezentira nama i javnosti. I moram reći, na nekoliko izložba gdje je izlagao i gdje smo bili prikazali, javnost je bila dosta zainteresirana za te njegove motive, a na neki način mnogi su bili iznenađeni jer do sada nisu imali prilike vidjeti takvu percepciju fotografija. Franjo je član fotokluba Varaždin. Kako se jedini bavi tom vrstom fotografije, u početku su ga svi malo gledali u čudu. Rekli su mi možda čudaka, možda, jer to obično čudake rade, ali dobro se slažemo, dobri smo. Zanimljivo je to da on nama ponudi jedno rješenje, jedan lik, dakle jedan taj mitski lik, jednog junaka, no međutim mi pronađemo neke druge junake. Tu ima puno tih mogućnosti koje onda mi na taj način otkrivamo i naravno to je nama svima fotografima jako zanimljivo. Kora, drveća i oštećena debla za njega su nepresušno vrelo motiva. Ili gdje je grana bila pa se otkinula, ili gdje je komad isprhnuo, ili već ono istrunuo možda pa se vidi ono već bijelo unutra, ali konfiguracija. Sad je to meni dolazi već ono, ja već ono nema napisati gdje, ali upravo to imam neku intuiciju gdje bi moglo nešto nečega biti. Do sad je snimio i arhivirao na desetke tisuća tajnovitih fotozapisa. 2016. na izložbi Svjetske federacije umjetničke fotografije u Južnoj Koreji njegov fotografski rad Bizon bio je među 10 radova iz Hrvatske. Njegov neobičan fotografski pristup, kojim bilježi skriveno u kori drveća, osvaja svijet. Naš gost je jezikoslovac Marko Alerić. Vi ste profesor na Filozofskom fakultetu, pa najprije da odmah mi razjasnimo, je li hrvatski jezik samostalan jezik ili je verzija nekih drugih jezika? Pa hrvatski jezik jest jezik hrvatskog naroda i definitivno svaki narod ima svoj jezik. To što su jezici slični, to nas ni na koji način ne ograničava i ne daje nikome pravo da hrvatski jezik svojata ili da ga smatra drugim jezikom. Činjenica je da su, na primjer, bugarski i makedonski isto vrlo slični. Mi razumijemo jako dobro i Slovence, norveški, švedski i danski, to je gotovo isti jezik. Međutim, nikad nisam čuo da bi nekome palo na pamet da kaže da je norveški danski, a danski švedski. Tako da je to i neka civilizacijska razina koja treba biti uzeta u obzir. Ono što je važno za hrvatski jezik i svima onima koji se kolebaju u vezi s tim jesu li južnoslavenski jezici zapravo podrijetlom isti, važno je da je hrvatski jezik nastao na temelju triju narječja. To nije slučaj ni sa jednim drugim južnoslavenskim jezikom. Dakle, nama su ravnopravna tri narječja i mi iz tih narječja uzimamo sve ono što nam treba u hrvatski standardni jezik. Štokavsko nije jedino narječje, nego postoji i čakavsko i kajkavsko. Ta narječja su ravnopravna i ona čine hrvatski jezik. Drugi južnoslavenski jezici imaju štokavsko narječje ili kao jedino narječje u svom jeziku ili još možda uz neko drugo, kao što srpski ima torlačko narječje koje je vrlo slično bugarskom jeziku. Jedan moj prijatelj koji je Bugarin, on je baš iz dijela zapadne Bugarske, graniči sa Srbijom i kaže mi se jako dobro razumijemo. Oni koji su u istočnoj Srbiji i mi u zapadnoj Bugarskoj govorimo gotovo istim jezikom. Normalno je da narodi koji graniče međusobno izmjenjuju riječi, surađuju i tu dolazi i do raznih utjecaja. Ono što je također važno, to je da je za razumijevanje nužno poznavanje između 95% i 100% riječi. To znači da mi, ako se s nekim možemo dobro razumjeti u općoj komunikaciji, to nikako ne znači da ćemo se moći razumjeti u svim terminologijama, u stručnom nazivlju, u znanstvenom nazivlju, jer je za razumljivost zaista potreban vrlo visok postotak razumijevanja riječi. Je li jezik živo biće, živi li s narodom i treba li usvajati nove riječi? Svakako, jezik je živ, on prati naše promjene, jezik zapravo
prati sve ono što se zbiva u životu naroda kojem on služi. Bez jezika ne bismo mogli ni imenovati ono što nas okružuje, tako da sve ono što je novo u našem životu zapravo i postoji, mogli bismo reći, zbog toga što postoji riječ kojom to novo imenujemo. Zamislimo kada bismo danas morali govoriti hrvatskim jezikom koji je bio u upotrebi u 15. stoljeću. To znači da bismo se mi mogli na nekoj temeljnoj razini sporazumijevati, ali sve ono što je nastalo od 15. stoljeća ne bismo mogli imenovati i činilo bi se kao da to ne postoji. Slično se događa i u hrvatskom jeziku koji služi, na primjer, gradišćanskim Hrvatima ili Hrvatima koji su nacionalna manjina. Oni su uzeli ove moderne pojmove, to jest označavaju nove stvari, stranim jezikom, na primjer gradišćanci njemačkim, slovačkim ili mađarskim, a hrvatski jezik su sačuvali u onom svom obliku u kojem je taj jezik bio u vremenu kada su oni se iselili iz Hrvatske. Kakve riječi treba usvajati, tuđice ili kovati iz vlastitog jezika? Pa možemo preuzimati naravno i neke strane riječi za pojmove za koje ne možemo stvoriti hrvatsku riječ, ali je svakako bolje osmisliti hrvatsku riječ i tu nam stručnjaci uvijek daju mogućnost. Na stranici Bolje je hrvatski, Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, na mrežnoj stranici možemo pratiti koji su to dobri prijevodi stranih riječi ili pojmova, pa na primjer umjesto backstage oni su ponudili iza pozornice, umjesto boarding pass ukrcajna propusnica i slično. Ima zaista dobrih prijevoda i trebamo ih uvijek prihvaćati. Vi nastupate i na radiju i na televiziji, susrećete mnoge ljude, vole li ljudi ispravno govoriti hrvatski jezik i učiti? Da, ljudi vole znati što je u jeziku pravilno i zaista nikada nisam doživio da bi mi netko rekao da ga jezik ne zanima, da mu je sve jedno kako govori ili piše. Općenito i u teoriji se kaže da mi kao poučavatelji standardnog jezičnog oblika imamo dužnost, a s druge strane da govornici i oni koji pišu standardnim jezikom imaju pravo znati i biti poučeni kako je u standardnom jeziku pravilno. Učenje hrvatskog jezika prestaje nakon srednje škole. Bi li trebalo vratiti hrvatski jezik barem na neke fakultete? Da, to je ideja o kojoj je već više puta bilo govoreno i hvala vam što ste ponovno to pitali i potaknuli, jer nadamo se da će ta ideja zaživjeti. Ovladavanje jezikom, odnosno jezičnim djelatnostima, slušanjem, govorenjem, čitanjem i pisanjem, jest u pravom smislu riječi cjeloživotna aktivnost, cjeloživotno obrazovanje. I trebalo bi omogućiti svima, osobito onima kojima je jezik sredstvo za rad, kao što su pravnici, novinari, ekonomisti i drugi, ali svi se zapravo služimo jezikom, trebalo bi zaista omogućiti barem godinu dana poučavanje jezika struke, kako bi svi oni koji završavaju fakultete bili i vještiji i osposobljeni u govorenju i u pisanju, a ono što ćemo na kraju od njih dobiti, to je ne samo razumljivije komuniciranje, nego i pravilnije i jasnije, a to je velika vrijednost svih nas. Imate jedan svoj projekt, pa objasnite što je to jezikomat. Jezikomat je mrežna stranica, dakle na YouTube-u možete zapratiti jezikomat i na Instagramu. Jedan projekt koji omogućuje svima koji to žele da u bilo koje doba, bez obzira na to što su možda završili formalno obrazovanje, da se i dalje obrazuju u hrvatskom jeziku. Svaki ponedjeljak objavljuje se novi jezični prilog, prate se aktualne jezične situacije, dvojbe, one se mogu komentirati. Svaki utorak na Instagramu se dobiva jedan kratak jezični kviz, možete provjeriti svoje jezično znanje, utvrditi ga i tako zapravo trajno napredovati u ovladavanju hrvatskim standardnim jezikom. To je vrlo važno jer je upravo jezična kompetencija ona koja podrazumijeva u pravom smislu cjeloživotno obrazovanje. Dakle, poštovani gledatelji, zapratite jezikomat i na YouTube-u i na Instagramu. Idemo sada malo na neke konkretne primjere. Ako se za muškarca kojeg se želi proglasiti blaženim kaže da je sluga Božji, a za ženu se kaže službenica, a ne sluškinja, pa pojasnite.
Da, muškarac za koji se vodi proces proglašenja blaženim jeste sluga Božji, a žena je službenica Božja. Zanimljivo, nije sluškinja Božja, zato što je očito da to znamo, da neke riječi dobivaju s vremenom neke konotacije, pa ovdje se željelo izbjeći ono pogrdno sluškinja, možda negativna konotacija. I onda je zato žena za koju se vodi postupak proglašenja blaženom službenica Božja, a muškarac je sluga. Znamo da je papa sluga slugu Božjih. I još je zanimljivo da postoje i služavke. Isto nisu sluškinje malog Isusa, jedan red u katoličkoj crkvi. Nisu sluškinje, nego su služavke maloga Isusa. Često se miješa upotreba riječi jer i jel. Pa možete li to malo pojasniti? To je vrlo česta pogreška i možemo pročitati, na primjer, u tekstovima, on je dobar jel je to napravio, umjesto on je dobar jer je to napravio. Pravilno je u ovom kontekstu upotrijebiti jer je to uzročni veznik. Dakle, kada iskazujemo neki uzrok, onda je pravilno samo jer i njegovo je značenje jednako značenju veznika budući da. Dakle, on je nešto učinio budući da je to trebao ili jer je to trebao, a je li je u postavljanju pitanja, je li on to znao, je li on to mislio, je li on to htio. Oblik jel je uvijek nepravilan. Kada se koristi riječ pošto, a kada radi? Pošto ima vremensko značenje i zanimljivo je da u liturgiji je poznata rečenica pošto večeraše, on uze kruh. Dakle, to znači kada su večerali, on je uzeo kruh, a ne jer su večerali. Tu je bitna ta vremenska oznaka. A radi ima značenju namjere i tu ga možemo dovesti u odnos prema zbog. Dakle, nešto sam učinio radi nečega, to jest s tom namjerom, a možda najbolji primjer, otišao je u bolnicu zbog bolesti, to je uzrok, a radi izlječenja, to je namjera. Je li točno pljesak ili aplauz? Pa bolje je hrvatski pljesak, to je inače onomatopeja, jer označava točno ono što se čuje kad plješćemo. Latinski je applaudere, applausus, bolje je dakle hrvatski, jer imamo dobru hrvatsku riječ, pljeskati. U hrvatskoj himni kažemo sinje more svijetu reci. Što znači sinje? Primjer sinje more svijetu reci pokazuje nam da nismo uvijek sigurni, čak i kad je riječ o poznatoj riječi koja nam se javlja u himni, koje je njezino značenje. Sinje more označava pepeljasto sivu boju. To je more koje ima takvu boju za vrijeme oluje i to je zapravo nemirno more, more koje pokazuje našu odlučnost i u pogledu naše domovine i hrvatskog jezika, naš stav prema domovini koju volimo, možemo reći i prema hrvatskom jeziku. Uvijek kažemo plava kosa, a zapravo je žuta, pa objasnite. Kažemo da osobe koje imaju žutu kosu, svijetlu kosu, da imaju plavu kosu, ali riječ je o tome da u staroslavenskom jeziku i u drugim slavenskim jezicima također riječ plav zapravo znači onaj koji je svijetao, koji je žučkaste boje. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala lijepa i vama i pozdrav našim dragim gledateljima koji poštuju i vole hrvatski jezik. Oni tvrde kako je zajedništvo duboka težnja ekonomije, a sve o ekonomiji zajedništva zna naša Zrinka Krešo. Postoje ljudi koji se ne mire sa svijetom onakvim kakav jest. Misle kako se na društvo može utjecati. Istina, to je teško stvariti sam, ali kad se udruže stručno, znanje i volja, budućnost može biti bolja. Pokret ekonomija zajedništva to zorno pokazuje, jer se temelji na kulturi darivanja. Kultura darivanja je u biti kultura besplatnosti i svako od nas pozvan je da u svojoj zajednici, među svojim prijateljima, u radnom okolišu, u radnoj sredini, pokuša na takav način djelovati. Mi smo svi dio te zajednice u kojoj živimo i u biti možemo reći da je ta zajednica odraz nas samih. I mi smo u stvari odgovorni za ono što se dešava u našoj zajednici. Samim time svatko od nas ima neki dar, znači to ne mora biti materijalna vrijednost, može biti darivanje vremena, darivanje svojih vještina za dobrobit drugog osobe.
U cijelome svijetu više od 1000 tvrtki vodi se ekonomijom zajedništva. Njima profit nije na prvome mjestu. Vode se pravednim i poštenim poslovanjem. Brinu se za radnike. Kod nas je ekonomija zajedništva već godinama prisutna. Središte je u Križevcima, no djeluju po cijeloj Hrvatskoj i to putem raznih projekata. Kada mi svojim vlastitim primjerom pokazujemo neke lijepe događaje, nešto što se desilo, time u biti inspiriramo druge. Mi inspiriramo ne samo one kojima se daje, nego i onima koji daju. I to je onda krug koji se jednostavno širi. Jer u biti svako od nas u sebi ipak ima tu jednu notu dobročinstva i želju da pomogne drugome. Koliko se gotovo nama sad činilo utopijski, jel? Ali ipak većina ljudi je orijentirana prema takvoj ekonomiji i želji da pomogne na taj način. Ono što mene često znaju pitati je u smislu, pa zašto ti to radiš, koji je tvoj interes u tome, jer znači današnje društvo smatra da sve ono što netko radi, pogotovo ako je to na dobrovoljnoj bazi ili nešto, da mora imati neki interes u tome. Međutim, naš je interes upravo to da nas obogaćuje ti drugi ljudi, ti kojim mi pomažemo. U biti oni nam pomažu nama. Ekonomisti, menadžeri, studenti, građevinari, svi su bili dobrodošli kad se gradila kuća na Banovini. Uspjeli su. Pomažu poduzetnicima da prebrode kriznu situaciju. Pomažu obiteljima. Uključuju se u akcije zaštite okoliša. A kako se budućnost čini neizvjesnom, potiču lokalne zajednice na ekološki uzgoj hrane. Mi smo u biti opsjednuti konzumerizmom i jednostavno više nemamo tu mjeru. Znači, bitno je kupi, imaj, pa čak ako ti nije potrebno. I jako je bitno da mi u nekom trenutku shvatimo koja je to naša granica, osobna granica svakoga od nas. Što to što nas zadovoljava i da možemo reći, evo, to je meni dovoljno, ja sad želim svoj život ili svoje sposobnosti pomoći onome ko nema, ko nije u mogućnosti steći ono što mu treba. I mislim da ekonomija zajedništva upravo time što nadahnujemo jedni druge, povezujemo se i s time stvaramo svoj veći utjecaj svih na zajedništvo. Ekonomija zajedništva nastala je iz katoličkog pokreta Fokolara. Kad je Chiara Lubik, utemeljiteljica pokreta, 1991. boravila u Brazilu, vidjela je strašnu sliku. S jedne strane ceste futuristički neboderi, a s druge teško siromašno favela. I pitala se, treba li tako biti? Dokaz da je uspjela pokazuje širenje i svakodnevno povećanje broja organizacija i pojedinaca koje prihvaćaju ekonomiju zajedništva. Oni su katolička kazališna grupa i imaju brojne uspješne nastupe, a posjetila ih je naša Marina Fio Gabud. Oni su jedinstveni u svijetu kazališne umjetnosti. Entuzijazam i velika ljubav koji ih pokreću glavne su odlike svakog člana ansambla Kolbe. Sve ove godine daruju svoje talente i vrijeme u kreiranju mjuzikala kršćanske tematike. Želim posvijestiti svim članovima ansambla Kolbe da su oni zapravo apostoli nove evangelizacije, jer sudjeluju i u prenošenju evanđelske poruke samog evanđelja u jednom kazališnom, vrlo konkretnom dakle svijetu, u jednoj vrlo konkretnoj formi mjuzikla, prenose to publici koja nas sluša. I ne bi to bila prava pozitivna priča da se na istoj valnoj dužini nisu našli idejni začetnik ansambla Frejvan Bradarić i obitelj Bardun, koja je srce i duša ansambla. A plodno tlo oduvijek je bila provincija Svetog Jeronima Franjevaca konventualaca na Svetom Duhu, jer svakom dobrom projektu daje vjetar u leđa. Rezultat suradnje tri su mjuzikla, Život za život, Uskrsli i Svetac svega svijeta. Život za život nam je bio prvi mjuzikl i prvi put smo doživjeli mjuzikl kao formu i bilo nam je to nešto nevjerojatno, fenomenalno iskustvo. Uskrsli bila je koprodukcija sa komedijom i onda je to opet na taj jedan još profesionalniji način izgledalo neuhvatljivo, a uspjeli smo doći do toga. Bilo je prekrasno, zaista puna komedija je bila, 3 godine smo bili na repertoaru komedije. Nova izvedba Život za život je imala svoju premijeru u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. Opet nešto što nismo mogli ni sanjati prije toga.
A musical Sveta svega svijeta, on je naš autorski musical. Ono što je potrebno je jako puno upornosti. Jedna otkačena obitelj u našem slučaju koja će se stvarno toga primiti, jer to nije lako. Nije lako okupiti 30, 40, 50 mladih ljudi koji će dragovoljno darivati jedno 4 do 5 sati dnevno u postavljanje nečega što, evo, od čega oni neće dobiti nikakvu materijalnu korist, nego samo onu duhovnu. Oni nisu profesionalci, iako su njihovu podršku i pomoć imali. Ali zato svakom projektu pristupaju vrlo profesionalno i ono što donose na sceni promijeni mnoga srca. Praktički sam odrastala paralelno sa ansamblom i cijeli moj mladenački život sam bila dio predstava, mjuzikala, nastupa, putovanja, svega toga. To su sati i sati, sati proba. To, ne znam, neko ko nije bio, vjerojatno ne može zamisliti da ti dođeš negdje 3-4 puta tjedno, budeš po 6 sati u komadu s tim ljudima. Di ono, sve maske padaju, upoznaješ i sebe i druge i stvarno jako velika prilika za rast. I svi smo nešto ponijeli sa sobom, znači ili je netko naučio još nove vještine, ili je narastao u ljubavi prema drugima, ili je, ne znam, sklopio nova prijateljstva koja će ono, s kojima će provesti ostatak svojeg života, ili ljubavi koje su se događale, tako da ono, na neki način plodovi su mnogobrojni. Obišli su cijelu Hrvatsku, gostovali u Bosni i Hercegovini te u dva navrata u Njemačkoj. Njihov zadnji musical posvećen Svetom Antunu Padovanskom vidjelo je više od 13.000 gledatelja. Punim srcem smo svi tu za taj projekt da uspije, da publici prenesemo što iskrenije i što bolje ono na čemu smo radili mjesecima. Nije bilo nastupa da nismo osjetili taj feedback od publike. Mislim da čak nikad se nije dogodilo da je neko nešto loše ili negativno rekao. Za mene je plod ansambla Kolbe 7 sklopljenih sakramenata ženitbe. Ja sam svjedočio završetku fakulteta, polaganju zadnjih ispita, pripremu državnih matura u autobusu na našim putovanjima, zatim ovdje košmar pripreme same izvedbe ili probe. Naravno da se dogodi nekad i nervoza, pa ljudi smo. I onda onaj trenutak kad naša voditeljica treći put kaže da dođemo svi na scenu, onda i duhovnik dođe na scenu u tome smislu i kreće molitva. I to je taj trenutak jer smo svjesni da činimo nešto što nadilazi nas. A kada objave novu audiciju, na nju će doći novi mladi ljudi koji će s istim žarom živjeti svaku probu, nastup, turneju. I to možda već na jesen, jer u pripremi je novi musical. Poštovani gledatelji, evo jedne misli za kraj. Moć je potrebna samo ako nekoga želite povrijediti, a za sve ostalo dovoljna je ljubav. A vi dalje budite uz nas, potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.